Dobar dan, poštovani gledalci. Nalazimo se ispred stadiona Marakana gde će za nešto manje od pola sata početi večiti derbi između Zagrebačkog Dinama i Beogradske Crvene Zvezde. Istine Tardelije! Daj vam je kurac, kujiš! Pa nismo se između sebe došli kuć. Kujiš! Naravno, od svakog derbija puno očekujemo kao i od ovoga. Dobru utakmicu, 3 boda i naravno nekome da polovimo pičku. Glavi. Stavi pravu stvar na pravo mjesto. Žuti, kaj, si spreman? Spreman. Dečki, akcija. Jel ti mogu ja kak pomoći? Da, možete mi dati izjavu za Beogradsku televiziju. Možete vi meni da date, recimo, pičke. Dobrodošli u Beograd! Najebali smo. Hoćeš da pevaš ili da te karam? Sad možete da širite bratstvo i jedinstvo. Evo. Koga karati, njega ili on tebe, a? Imao sam šanse. Fokat jesi. Maš dečka? Izvoli. Šta studirate? Filozofiju. A divno, kujiš, divno. Ruki u vis, mamicu vam jebem! Stavi pravu stvar. Stavi pravu stvar. Ako ovak nastaviš, jedan zamušći Dinamo kupil mamu ti jebe. Da znaš da budem, da malo reda uvede. Ti buš reda uvede. Jel' tak na svakom gostovanju?